Rekao sam početku iz svete emisije da ćemo danas razmišljati o temi crkvi, obitelji i ulozi svećenika u svakome pojedincu, svakome životu pojedinoga vjernika. Kada govorimo o crkvi, onda odmah na početku možemo postaviti pitanje šta je to zapravo crkva. I kada neko nekoga upitao šta je to crkva, onda bi vjerojatno dobio različitih odgovora. Možemo reći da crkva može biti kao jedna građevina, ali ono što je bitnije, crkva živa jesmo svi mi ovdje okupljeni. Mi činimo jednu crkvu. I kada pogledamo kroz povijest, kada malo čitamo povijest, proučavamo i gledamo i vidimo i slušamo o tome, onda možemo kazati ovako. Sva velika kraljevstva na ovome svijetu, sva velika carstva, veliko rimsko carstvo, sve je to propalo. A ono što postoji već 2000 i više godina jest crkva. Zašto? Zato što crkvu vodi Duh Sveti. I crkva nikada, ama baš nikada, kao takva neće propasti. Mi u zadnje vrijeme možemo čuti, vidjeti, pročitati u novinama kako su veliki napadaji na crkvu i na svećenike iz raznoraznih razloga. Možda negdje ima malo istine da je neko počinio nekakav, ne znam ni ja, skandal i to, ali u biti sve su to laži da bi se oblatila crkva, da bi se oblatilo kršćanstvo, da bi se oblatilo katoličanstvo. Zašto? Zato što mnogima to ne odgovara. I mi svi sačinjavamo crkvu i svi mi kao takvi moramo sudjelovati u crkvi. Sveta misa se ne može slaviti bez svećenika. Ali isto tako, ako je crkva prazna, onda je to tužno, onda je to žalosno. I mi možemo imati velebne građevine na ovome svijetu. Evo ovdje u Kamberi, ja vjerujem, kada bi se vi skupili svi, kada bi se dogovorili da bi mogli sagraditi jednu velebnu crkvu, jednu velebnu građevinu. Ali ako nema tko dolaziti u tu crkvu, ako se nema tu tko Bogu moliti, onda je to uzaludno. Crkva mora živjeti i svaki od nas treba dati obol. Svećenik da vrši svoje svećeničke dužnosti, da imaju prakaratori, crkveni oci koji vrše svoje dužnosti, da imaju gospođe koje će doći napraviti cvijeće, gospođe koje će urediti crkvu, da ima zbor crkveni, da imaju čitači, da imaju ministranti. I tako crkva raste i uspijeva i održava se. Nažalost, koji je problem danas, a osobito je to problem na zapadu, to je problem i u Australiji, i u Kanadi, i u Americi, i diljem svijeta. Zato što stare generacije zapravo drže crkvu vani, a mlađe generacije se utapaju. Utapaju se sa jednom vrstom mentaliteta u kojem žive, utapaju se tako da, iako mogu govoriti hrvatski jezik, ne žele ga govoriti, ako postoji mogućnost svete emisije na hrvatskom jeziku, neće otići na nju, idu u nekakvim drugim smjerovima, idu u nekakav ganjati biznis, idu ganjati nekakve poslove i onda se ljudi tu gube. Recimo u Njemačkoj i u Austriji postoji takozvani taj Kirchensteuer, taj crkveni porez i ljudi istupaju iz crkve zbog 100 eura godišnje da bi nešto uštedio. I onda kasnije, nakon 5-10 godina, ljudi se vraćaju u crkvu i plaču, dogodile im se razne ružne stvari u životu i kaže koja sam ja bio budala, da sam ja iz crkve istupio radi toga. Kad pitaš čovjeka, jesi ti išta uštedio za tih 5-10 godina što si istupio radi tih 100 eura, kaže nisam ništa. Ljudi nekada ne razmišljaju svojom glavom, ali danas je svijet takav. Svijet je danas takav da sve ti nekako moraš platiti, moraš, ne znam, nema ništa nekako badava. Jednostavno, od toga novca kojeg je Sveti Franjo smatrao nečim najgorim što postoji, jednostavno nam treba da bi živjeli u ovome životu. Dok kada gledamo o crkvi, kada pričamo o crkvi kao ustanovi, a onda kao crkvi, kao živoj zajednici, to je ono što nas nosi. Crkva je zapravo nas održala, i jučer sam malo rekao o tome, i skupljala. Znam ljudi
dosta po Austriji i po Njemačkoj, koji su 60. godina izlazili ispred crkve, pričali o Bogu, koji su izlazili sa hrvatskim zastavama, pričali o hrvatstvu i onda se ljudi tu malo skupljali. Crkva je bilo uvijek mjesto okupljanja, zbližavanja, a ne razjedinjavanja. Nadalje, kada govorimo o crkvi, onda se prebacivamo tu i na obitelj. Svatko od nas je došao iz jedne obitelji. Nitko od nas nije pao sa Marsa. I ako malo uđete u svoje srce, u svoj život, onda kada se sjetite malo svoga djetinjstva, onda možete reći ovako, nekako je prije se svijet poštovao. Prije se orila pjesma na našim njivama. Ti kad Slavonijom prođeš, onda se orila pjesma na onim poljima. Kada prođeš dole kroz Bosnu, pjesma se orila. Pa kad prođeš kroz Hercegovini, ljudi beru duvan, pjesma se ori. Bečarac se pjeva urami, u Hercegovini ganga, prijeđeš dole Metković pa dalje prema Zaostrogu, dole se hlape pjevaju. Zaspalo je siroče i druge pjesme, ljudi se nekako kupljaju. A šta se događa? Danas nekako ljudi nemaju vremena jedni za drugi. Jedan svećenik je otvorio bio jedan ured koji je meni isprva bio malo smiješan. Ja ga pitam čim se ti baviš doktore, on je doktor teologije, kaže slušanjem. Pa šta slušaš? Kaže ljude. Pa možeš mi malo pojasniti, pitam ja to je jedan dalmatinski svećenik, doktor teologije i filozofije. Kaže on meni ovako, ja sam u svom životu trebao 5 minuta da me netko sasluša. 5 minuta i nitko nije imao vremena da me sasluša. Priđem ovome, mogu te nešto pitat, kaj nemoj sad pusti žurim. Pitam ovoga, mogu pusti sad žurim, niko. I kaj ja sam otvorio taj ured, ja ujutro dođem u ured i slušam ljude. Ljudi dolaze, pričaju, olakšavaju svoju dušu, ko će ispovjedi se, ko će, neće, ne mora se ispovjediti, na kraju on njima rekne par riječi, pomoli se zajedno s njima i ljudi idu zadovoljni kući. Ta riječ slušati nama treba u životu, da jedni drugi slušamo. Jedna stara baka mi je ovako rekla, moje Frankiki, kaže, ja čitav život ne smijem riječi reći. Što? Bila dijete, kaj dijete, ti si dijete, šuti, kaže. Ja, kaže, postala nevista, ti si nevista, ti si glupa, kaj šuti. Ja postala baka, kaj ti stara, ti šuti, tebe s ništa ne pita. I čitav život kaj ja šutim. Niti se mene šta pita, niti ja komu reći, mogu, kaže, evo mi 80-ta godina. Kažem ja njoj, aj ti sad mene reci, pa ću ja tebe sad saša. Evo kaj prvi na kog sam naletila. Tako da uvijek treba potrebno da se ljudi slušaju. Šta je temelj svega? Temelj zapravo svega jest obitelj. Ako je obitelj trula, onda je sve trulo. A šta to znači? Ti možeš imati jednu jabuku koja onako izgleda gnjela izvana, pa znaš da je ta jabuka trula. A imaš jabuka koje izgledaju lijepe izvana, kad je razrezeš trule iznutra. Tako i kod naših obitelji. Ima obitelji gdje izgledaju to perfektne obitelji, a problema u kući na noževe. A obitelj je zapravo temelj svega. Svega živog je temelj obitelji. Ako je čača bio kriminalac i pijanac, onda je 90% mogućnost da to bude isin. Ako je čača psovao Boga i pred djetetom psovao Boga, onda je mogućnost 90% da će i to dijete naučiti psovat Boga. Ako je čača bio pošten, radin, marljiv čovjek i majka, i ako su on bili složni u obitelji, 99% će biti da su dobra djeca. Nijedan svećenik, nijedan učitelj, nijedan profesor, nijedan nastavnik ne može preodgojiti vaše dijete. Nijedan. Ni vaše dijete, ni sina, ni kći, ni unuka, niko. Ono što dijete nosi iz svoje obitelji, ono to nosi za budućnost. Svećenici, profesori, nastavnici i ostali, oni mogu samo malo usmjeriti, ali temelj u obitelji. A šta se danas događa? Danas se događa da roditelji idu u crkvu, da baka i dedo drže do crkve, govorim do svete mise i sakramenata, a da djeca
Jednostavno njih to ne zanima. Zašto? Zato što im se sve pružilo u životu. Na zapadu se sve živo dalo djeci. Oče dijete lizalo, kupi mu lizalo. Od toga lizala kasnije oče auto, kupi mu auto. Kupi mu stan, kupi mu kuću, kupi mu sve živo. A šta je dao zauzvrat roditeljima? Ništa. Ama baš ništa nije dao zauzvrat roditeljima. Rijetko sreo sam obitelji gdje roditelji nisu, gdje djeca roditeljima nisu rekla hvala. Hvala gdje nisu rekla. I ti kad mu sve dadneš, onda jednostavno šta će? Onda ako dadneš nekome prst, hoće i drugi, i treći, i peti, hoće ruku, hoće sve živo, hoće da bude i gazda. I to je problem. A kad se sjetite vi svog djetinjstva, pogotovo vi koji ste 60. godina došli ovdje, pa kasnije 70. ili sad malo manje u Domovinskom ratu, pa u opancima išlo u školu po 10 km, 15, pa nije se imalo šta jest. A danas mladi imaju sve, a nemaju respekta i nemaju poštovanja. A samo malo trebaju da imaju prema roditeljima poštovanja i prema crkvi. Često se je znalo dogoditi, sjećam se jedne župe gdje sam bio u Bosni, jedna sirota starica je živjela u jednoj kući i ja sam često svraćao u tu kuću i mene su uvijek zafrkavali. To se i na radiju rekao da su moja dva principa, a jedan od tih mojih principa je karitativna djelatnost, da sam ja vas da obilazio te stare nemoćne. Ja sam često kod te bake svraćao i donosio je nešto ovako pakije da nešto pojede i to. Ja onako gledam gdje ta baka živi u jednoj sobici, pa jedno 2 metra, jedna peć, zima, ja se jedva probio kroz snijeg. I pitam ja nju, pa bako nikad mi nisi rekla, imaš ti koga? Kao imam dicu. Pa gdje su? Kaže po svijetu. Pa li te ikad ništa pošalju? Kaj ništa. Ja onako gledam onu baku, ne mogu vjerovati. Ona je podigla tu djecu, poslala u svijet, a ta djeca da se svoje matere barem sjete, da je naprave neku kućicu, da je naprave neku kuću i da nešto pošalju, barem da živi dostojno čovjeka, a ne da ja vazda nosam te pakete i molim kruh Svetog Ante i Caritas da donese. A isti ti znaju doći u Hrvatsku, pa onda i na more i u Zagreb sa najbjesnijim autima i sve, a svojoj majci ni reći hvala što je rodila. To su problemi današnji. I to sve kreće iz obitelji. Zato veliku odgovornost vi nosite ovdje, vi sabrani i ova zajednica Hrvatska katolička misija Kambera, kako se ovo drugo ime zove? Ja nosi veliku odgovornost. Zašto? Zato što svojoj djeci treba se pomoći. Nemoguće je da je otac Hrvat, nemoguće je da je majka Hrvatica, oboje katolici, oboje rođeni u Hrvatskoj ili BiH, da dijete ne zna hrvatski jezik. To je nemoguće. Nemoguće je da roditelji, otac Hrvat, majka Hrvatica, katolici, idu u crkvu, mole se Bogu, da je dijete ateist. To je nemoguće. Kako to spojiti u mozgu, u glavi, ne znam. Ali to se često događa. Jedne godine sjećam sam pomagao pokojnom monsinjoru Matiji Stepincu po Zagrebu blagosivati stadove. Pa uđem u kuću u 11:30 u stan. Ja kažem, rekao, pa jeste vi sami od obitelji? Ma imam, kaže, 3 sina i 1 kći, ali sad oni svi spavaju. Ja kažem, rekao, pa sad je gospođo 11:30. Pa jes, kaže, ali eto, ne bih ja smjela dirat, kaže, sad je oni se odmaraju. I to je takva dopuštanja. Dopušta, nigdje odgovornost. Danas odgovornost treba mladim ljudima, treba stega. I onda iz toga se jedino može poštovanje stvoriti. Džaba čovjeku svi novci, džaba sva auta, džaba ti sva Australija, ako tebi je u kući nered. Ako je u kući frka, ako su u kući problemi, ako u kući nema blagoslova. Pa prije se je učilo kada se dijete rodi, pa kasnije, pa majka ga stavi iza sto, pa prvo, ajde prekrsti se sine, izmoli zdravo Marije, prije jela, poslije jela, nedelju u crkvu, ajde propusti nedeljnu misu.
A ne smiješ kući doći, ubit će te. Ako si krenuo na misu, a negdje pobjegu, nisi u crkvi. Pa danas je to samo tako. Jer ne može funkcionirati obitelj ako nema blagoslova. I vi dolazite na misu, vi se Bogu molite i to je dobro. Ali je pitanje kakva je vaša odgovornost za vaše obitelji, kako se vaša djeca, unučad ponašaju. Hoće li ova crkva ovdje ako se napravi neka velebna, hoće li za 15 godina u toj crkvi biti 5 ljudi, ili će biti prazna i spomenik slobode? To je pitanje. Treba očuvati svoju katoličku tradiciju i hrvatsku tradiciju. To su dvije stvari. To su odgovornost vas starijih. I to ne smijete prepustiti slučaju. Treća stvar o kojoj sam rekao da ćemo govoriti isto kratko o ulozi svećenika. Ima li uopće danas smisla biti svećenik? Ja mislim da ima. Ima tamo dosta tih teologa koji su govorili o različitim modelima svećenika. I onda kada svećenik dođe na jednu župu, 30% ga odmah zaboli, 30% ga odmah zamrzi, a 30% mu je svejedno, bilo ko da je župnik ili svećenik. No, kada svećenik dolazi na jednu župu, on ne dolazi zapravo da se on slavi i promovira, nego da pokuša nešto učiniti prvo u duhovnom planu, a onda i nekim gradnjama i tako. Ima li smisla danas biti svećenik? Ima i to velikog smisla. Ja sa zapada znam samo par svećenika koji su, zapravo tad su bili kandidati, koji su došli u sjemeništa i teologiju i koji su završili. To su dvoje, ja mislim, jedan iz Australije, jedan iz Kanade, jedan iz Njemačke, jedna časna iz Austrije. Tako da znam 5-6. Zašto? Zato što jednostavno ljudi misle svećenik pa nije to za mene, ne bi ja trebao biti tako. Svaka župsna zajednica je dužna i mora moliti za svećenička zvanja. Tužno je kada jedna zajednica nema svećenika, pa nema ko slaviti svetu misu, nema ko krstiti dijete, nema ko voditi sprovoda. To je tužno. Kakav god svećenik bio, kada vrši te svećeničke dužnosti, to je valjano. I nikada ne treba svećenika poštovati mene, kristijana kao kristijana, nego jednostavno se poštuje ta služba koju vrši. A kristijan kao kristijan može biti svakakav. Druga stvar koja je veoma bitna i veoma važna, uloga svećenika zapravo danas je jako bitna i važna kao nikada. Zašto? Zato što danas ljudi u biti, pogotovo na zapadu i ovim prekooceanskim zemljama, imaju sve, ali postaju depresivni, postaju tužni, postaju nezadovoljni, postaju izgubljeni u ovom svijetu. Jednostavno ljudi traže nešto, oni traže Boga na neki način, ali ne znaju kako pristupiti i doći do toga Boga. Pa se jednostavno odmetnu od crkve godinama, izgube se nekako isto kao kada zec bude u šumi pa nestane, pa on ide trči po onim šumarcima, trči kroz tu šumu. Tako i ljudi trče kroz ovaj život, jednostavno se izgubi, boje se života, boje se izazova. I svećenik je taj koji je dužan da kaže ovo, mene ne zanima tko je gdje rođen, mi smo svi katolici, mi smo svi Hrvati, ja sam tu za vas i za ispovijed i za razgovor i u svakom trenutku da vam budem na pomoć. To je uloga svećenika. Nije svećenik Bog da može napraviti čudo, ali može svojim autoritetom, svojim svećenstvom, svojim razgovorom i govorom utješiti osobu, pričati sa osobom. I zato danas, kako ja vidim, je veoma važna uloga svećenika. Ja sam po prirodi ovako šaljivđiva i komunikativan, pa sam dosta ljudi sretao po Austriji, Njemačkoj i zafrkavaju se s njima, ja kažem, nisam te vidio nikad u crkvi. Kaj doću ja, pa kad ga sretnem, ja opet kažem, pa ovako. Na kraju se dogodi da u godini dana i manje od godine 25 ljudi dođe na životnu ispovijed i ovako na ispovijed, a 25 godina se nije ispovjedio. I dogodi se da ti ljudi onda kažu, pa ja sam ove godine propustio, tako reći,
na različite gluposti, da ne kažem na različite ovisnosti. I onda se ljudi polako vraćaju Bogu. Vidi da mu je nešto falilo u srcu. Vidi da mu je nešto falilo u duši. Vidi da mu nešto nije bilo jasno, ali nije znao šta je to. A to je zapravo Bog. Sestre i braćo, ukratko i sažeto, crkva je ta koja nas treba ujediniti i mora. Obitelj je ta koja je temelj svega, ona sve nosi. I treće, jedino se može napraviti nešto zajednički, imajući povjerenja u brata svog, imajući povjerenja u svoju familiju, u svoju crkvu i u svoje svećenike. A svećenička dužnost je da se otvori svakom čovjeku. Budemo li imalo o tome razmišljali, bude li nam to imalo bilo u glavi, onda ćemo nešto napraviti i za svoju zajednicu, Hrvatsku katoličku zajednicu ovdje u Kamberi i općenito za ovaj grad i crkvu. Dao Bog tako da i bude. Amen.